U govoru od gotovo sat vremena gospodin Juncker osvrnuo se na sva bitna područja funkcioniranja Europske unije, od gospodarskih pitanja, socijalnih, kulturnih, sigurnosnih, vanjske politike, dakle sve ono što je važno za Europsku uniju. Ono što smatram osobito zanimljivim je da je rekao da Europska unija nikada neće biti jedinstvena država, da se ona sastoji od svojih različitosti, ali da treba postojati puno više područja gdje ćemo bolje surađivati, jer se pokazuje da imamo određene probleme. Tu prvenstveno se misli na sigurnosne probleme i on je na određeni način posredno govorio o zajedničkoj vojsci, o zaštiti, boljoj zaštiti granica, rubova Europske unije u Grčkoj i Bugarskoj, boljoj kontroli tko ulazi u Europsku uniju. Dakle, stvari koje su se u hodu pokazale u zadnjih nekoliko godina manjkavima. Što se tiče ekonomskih problema, iako je zapošljavanje puno bolje nego što je bilo, smanjuje se razina nezaposlenosti, ipak treba još uvijek puno pomagati onim slabijim državama članicama i u tom smislu će se Europski investicijski fond uvećati za dvostruko, što je jako dobra vijest jer će omogućiti i određenim poduzetnicima da pokrenu svoj biznis. Neće se ovisiti isključivo o bankama, što dakle poboljšava financijsku stabilnost, dakle to su neke dobre vijesti. Također istaknuo je brigu država članica oko zapošljavanja mladih, jer je to veliki problem u većini država članica, i Europska unija u tom smislu daje dobru podršku kroz garanciju za mlade, kroz koju je nekoliko milijuna mladih u Europskoj uniji dobilo posao u zadnjih nekoliko godina. Također spomenuo je i važnost vanjske politike i činjenicu da Federica Mogherini kao povjerenica za vanjsku politiku danas nema gotovo nikakav utjecaj na ono što se događa sa Sirijom, a ta događanja imaju izrazito jak utjecaj na Europsku uniju i to dakle nije logično.